Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Svoju treću radnu sjednicu započeli su jutros županijski vijećnici Brodsko-posavske županije. Neke od glavnih tema na dnevnom redu bit će izvješće o izvršenju proračuna te stanje u gospodarstvu županije. Evo izvještaja Ivane Imrešković. Sektor tema na aktualnom satu ovoga puta kretao se od onih bitnih, krucijalnih za funkcioniranje županije kao što su stanje u gospodarstvu i stanje u poljoprivredi, te sve vremenska tema iseljavanje stanovništva, pa do onih lokalnih kao što su obnova cesta, pružnih prijelaza i područnih škola. Na gospodarsku sliku županije osvrnuli su se iz kluba vijećnika SDP-a, te istaknuli podatak da smo po razvijenosti 1312. od 1342. županije u Europskoj uniji. Župan je istaknuo odgovornost bivše SDP-ove vlade za nedovoljnu razvijenost i to uzrokovanu regionalizacijom tijekom koje je Brodsko-posavska županija bila izjednačena sa razvijenim dijelovima Hrvatske, pa je znatan dio europskih sredstava bio gotovo nedostupan. HSS-ovog vijećnika Ivana Šmita zanimalo je kakve će štete biti od suše. Iz Upravnog odjela za poljoprivredu napomenuli su da sutra ističe rok za predaju zahtjeva za obeštećenje, te da će mogućnost za poljoprivrednike stići u obliku 150 milijuna kuna vrijednog fonda Europske unije koji će sufinancirati različite namjene u poljoprivredi. Sribor Valenta postavio je pitanje kako će županija olakšati žiteljima županije nove namete i poskupljenja od strane države. Župan je naglasio da takvog fonda za pomoć nema, no i podsjetio da je županijama, pa tako i Brodsko-posavskoj, poreznom reformom oduzetan znatan dio sredstava i prihoda, a ti se gubici još uvijek osjete u proračunu. Iz vijećničkih pitanja mogle su se čuti i nove informacije o ustroju regionalnog centra za gospodarenje otpadom, kao i koje će infrastrukturne zahvate u sljedećih 6 mjeseci obavljati županijska uprava za ceste. Uslijedila su i mandatna pitanja. Sad smo tako doznali da će Ružicu Vidaković na sljedećim sjednicama Županijske skupštine zamijeniti Katica Knežević, a Davora Vlaovića Ivan Šmit. U tijeku je i rasprava o izvršenju proračuna Brodsko-posavske županije u prvih 6 mjeseci, a i od pročelnika Ivana Lukića doznali smo kako je županija uspjela smanjiti svoje gubitke koji su sa 19 milijuna sada pali na 8 milijuna kuna. Ukoliko ne želite da vas trgovci telefonski kontaktiraju u svrhu promidžbe ili prodaje različitih proizvoda, sve što trebate učiniti je učlaniti se u registar Ne zovi. Riječ je o javnom registru telefonskih brojeva koji je pokrenuo HAKOM i koji je za korisnike potpuno besplatan. Mnogi su ovu opciju već i iskoristili. Nažalost, stari građani koji su najčešća meta telefonskih prodavača još uvijek ne znaju kako se od neželjenih poziva zaštititi. Iz Udruge za zaštitu i promicanje potrošačkih prava građana ističu kako bi informiranje najugroženijih skupina o njihovim pravima trebalo biti prioritet. Savjetovalištima za potrošače u velikoj mjeri su se žalili oni građani mahom starije životne dobi koji su svjedočili tome da ih trgovci i pružatelji usluga nazivaju na njihove brojeve telefona i nude im različite proizvode ili usluge. Kod tog samo nuđenje, znači proizvoda i usluga putem telefona je u Hrvatskoj i u cijeloj Europskoj uniji dozvoljeno, to je legalno i to se smatra ugovorom sklopljenim na daljinu. Tu su osobe starije životne dobi najviše bile pogođene, zato što nekako trgovci računaju da će ih najviše moći nagovoriti putem telefona i da su oni ta neka ranjiva skupina što jesu i da će uslijed svoje možda starije životne dobi, zdravstvenog stanja ili lakovjernosti pristati, što se nažalost u praksi i događalo. Sutra, 12. rujna, u svijetu se obilježava Međunarodni dan oralnog zdravlja. Promicanje razvoja svijesti o pitanjima u vezi oralnog zdravlja i higijene zuba, posebice kod djece i mladih, primarni je cilj obilježavanja ovoga dana, kojega je Svjetska udruga dentalne medicine pokrenula 1994. godine. Čak 90% ljudi u svijetu u opasnosti od nekog oblika bolesti zuba tijekom života, a u Hrvatskoj više od 50% stanovnika ima problema zbog karijesa i neodržavanja higijene, što može dovesti do upalnih procesa kao što su gingivitis i kronični parodontitis. Liječnici dentalne medicine savjetuju preventivu od najranijeg djetinjstva. Zubi su ogledalo našega zdravlja normalno i da bi imali zdrav osmijeh treba kod kuće normalno četkati zube, jel, održavati oralnu higijenu,
treba paziti malo na prehranu, da trebala bi reći ipak najmanje dva puta prati zube naveče, jel, za zdravlje i ujutro za ljepotu. Ali uglavnom sve ovisi o higijeni i normalno redovita posjeta stomatologu. Puno sportske sreće imali su nogometači Marsonije koji su u trećem kolu treće Hrvatske lige Sjeveroistok u Požegi s domaćom Slavonijom odigrali neodlučeno 1-1. Domaćin je bio bolji protivnik te je imao više prigoda koje nije iskoristio. Bjelocrni su se poraza spasili u posljednjem napadu te su tako i nakon tri odigrana kola i dalje bez poraza. Domaći su nakon autogola Čanića od 53. minute imali vodstvo od 1-0. Ovoga puta sreća je bila na strani gosti u kojoj su se uspjeli obraniti da bi u posljednjem napadu uspjeli preko Mirkovića postići pogodak koji im je donio veliki bod. Sa igrom nikako ne možemo biti zadovoljni, ali ova ekipa koju mi imamo na ovakvim utakmicama, pogotovo što je domaćin bio izuzetno korektan, bez jednog ozbiljnijeg oštrog starta, bez jednog žutog kartona, mi u ovoj utakmici morali pokazati puno, puno više s obzirom na kvalitetu koju imamo. Jedino što možemo biti sretni s tim bodom, jer kažem, sretan sam što smo bod osvojili, ali jako sam nesretan što mi danas nismo pokazali puno bolju igru. Do kraja dana očekuje nas promjenjivo do pretežno oblačno vrijeme s mjestimičnom kišom i grmljavinskim pljuskovima. Puhaće umjeren jugozapadnjak. Najviša dnevna temperatura od 22 do 31 Celzijev stupanj. Evo toliko u ovom pregledu vijesti. Hvala vam za pozornost. Želimo vam ugodan nastavak dana.